i imam, kaže, mogu vam pričati 18 sati. Gospodin hoće reći da ovo sada što sam ja napravio, što se prikazalo, i ono će mene kontrolirati. Pa mene može samo kontrolirati onaj koji zna o ovome što ja radim. A vi veze nemate. A ko je to ko vas može kontrolirati? Dragi Bog ili neko drugi? Bog u svakom slučaju. Prvo, gdje sam ja studirao, ali oni nemaju nadzora u mojoj zemlji. Prvo, nemojte se smijati bez veze. Mene mogu kontrolirati samo moji pacijenti i moji rezultati. Ja da sam kikso i 0,1%, vi biste meni sve počupali ovo što imam u korijenu. A ko vas kontrolira, gospodine? Evo vidite, ko vas kontrolira? Evo vidite, ovo je primjer. Ma šta je ovo primjer? Dobro večer, dragi gledatelji. U večerašnjoj Latinici gledat ćete vrlo zanimljiv i dosad neviđen dvoboj između predstavnika znanstvene, dakle službene, i alternativne medicine ili liječenja. Alternativna medicina sve je prisutnija u medijima, ali i u životu. Neki su joj blagonakloni, a drugi se toga groze i traže zabrane. Neki su već završili na sudu, a nekima se suđenje tek sprema. Što o tome misli znanstvena medicina? Kako se brani i kako napada alternativce? Treba li zabraniti liječnike ili alternativce? I tko je kompetentan da o tome sudi? Večeras ste jedini suci vi, dragi gledatelji. Alternativnu medicinu branit će večeras doktor kiropraktike ili kairopraktike kontroverzni Ante Pavlović. Molim vas jedan pljesak za doktora Pavlovića. Doktore Pavloviću, izvolite sednice. Mnogi u Hrvatskoj kažu, misle, da vi uopće niste doktor kairopraktike, kako vi to kažete. Da imaju dokumente da vi to niste završili u Americi, da ste bili samo u Americi, da nemate diplomu. Mnogi kažu da Gospa nije u Međugorju nakon 13 godina. Pa isto znači. Budućnost će pokazati. Vidio sam u vašim knjigama, vi negirate rad drugih kairopraktičara. Tvrdite da možda 5% njih dobro radi, a ostalih 95% da su šarlatani. Recite, kako to znate? Za doktora of chiropractic ili za chiropractic nazivam onoga ko je studirao, i mi to zovemo u Americi chiropractor. I od njih ima samo 5 poštenih. To je mišljenje doktora Piersa iz Pittsburgha, to je mišljenje moje. Čak on misli da je i još manji. Kako se zna ko je pravi, ko nije? Po rezultatima. Znači, rezultati su jedini relevantni? Da, samo. Tu treba znati. Rezultati mogu biti varljivi, jako varljivi. Jer vi možete misliti, prošla me glavobolja, a sutra dan dobijete herniju diska. Što znači da večeras ja neću štediti ni svoj prst. Sve one koji rade krivo, ja ću iznijeti hrvatskom narodu, pa nek se vidi. Nek se odluči. Što kažete na one koji vas napadaju, a takvih naravno ima, oni bi vas najradije zatvorili, zabranili vam rad. Što kažete na te njihove optužbe da vi zapravo radite loše? Problemi me jačaju. A što kažete vi za one moje pacijente koji su spremni za mnom ići u vatru i u vodu? A večeras ćemo dokazati što to ja radim, što javnost ne zna, što novine ne pišu. I zašto oni to Antu vole? Kakve ja rezultate imam? Koliko ja naplaćujem za svoj rad? Koliko dana ja radim, gospodine Denise? 3 godine. Ja radim non stop. I nek narod odluči, i pravo ste rekli večeras, suci ste vi, dragi gledatelji, i nek oni odluče, i oni će biti ti, hoćemo li ove izbaciti, a ostaviti 1% njih koji su dobri.
a umnožiti ovakve. Dobro, vidjet ćemo kasnije malo vaše rezultate rada. Sad bih htio Sigurno. pozdraviti vašeg protivnika Budućnost večeras. kazuje uvijek. Tako je. Vidjet ćemo sada vašeg protivnika. Pozdravit ćemo. Ja vas sve molim jedan pljesak za profesora doktora Radifa Kulenovića, predstojnika klinike za psihijatrijsku medicinu Kliničkog bolničkog centra. Ja vam moram čestitati, vi ste jedan od rijetkih liječnika koji smo mi zvali i koji su skupili hrabrosti da izađete na dvoboj sa doktorom Pavlovićem i zbog toga ja vam iskreno čestitam. Nagrajo je. Polako vidjet ćemo sve. Da. Recite, što vi mislite generalno o tome što radi doktor Pavlović i što o njemu mislite generalno? Ili doktor u crnom, da on je doktor Ja u moram bijelom. priznati prije svega da ja nisam dobro upućen u to što radi gospodin Pavlović. Ja sam mislio da će Što ne večeras kažete biti... doktor? Da će večeras biti razgovor o alternativnoj medicini i znanstvenoj medicini. Ali vidjet ćemo njegove rezultate. Sada što se tiče... Mogu ja ispraviti vas, gospodine, samo nešto prostite. Mogu samo ispraviti vas. Postoji medicina i alternativna liječenja. Ova knjiga koja je prevedena, alternativna medicina, je krivo prevedena jer na engleskom piše The Alternative Health Guide. Medicina je Dobro, da damo sad malo riječ doktoru Kulenoviću. Počete poslije doktora Pavloviću. Vi konfundirate, vi pojmove miješate, gospodo moja. Mi dokle nećemo doći... Da pustimo malo... Može. Što mislite? Uglavnom, znate, alternativna medicina u svom najvećem, pa ja mislim od 80% svojega učinka i više, negdje i 90%, 95%, osniva na psihičkom efektu, dakle na psihičkom učinku, što znači da tu ide udio emotivnoga, udio osobnosti onoga koji liječi i osobnosti onoga koji je liječen. Dakle, to je jedna međuigra i sretan susret te dvije osobnosti u međuigri mogu da i donesu veoma efikasne na izgled rezultate. A što mislite o tvrdnji doktora Pavlovića koji sve vas liječnike u bijelim mantilima, bio sam neki dan kod vas u ordinaciji, doduše ne na pregledu nego na dogovoru, niste imali bijeli mantil, vi ga inače nikada nosite ili ga nosite? Povremeno ga nosite, dobro. On sve vas u bijelim mantilima naziva ubojicama u bijelim mantilima. Osim one koji se bave ratnom kirurgijom, prvom pomoći i stomatologijom. Što mislite o tome? Ja mislim da je to brzopleto rečeno i ja mislim da je on više jedan, tako ako smijem, promidžbeni gest rečeno. Inače on je simpatična i draga osoba. Ja vjerujem da ga oni koji s njime saobraćaju i vole i da se umije podmetnuti kao čovjek i da umije tu svoju podmetnutost kao čovjeka iskoristiti. Prema tome, to je ono što kako ga ja vidim. Drugo, njegov problem, ako imat ćete i vi vremena. Ne mogu čega, ja čekam prije 7 godina, čovječe. Vidite, vidite, on pripada onoj osobi koja je spremna u mnoštvu povući i ljude za sobom, znate, to je tako. Ti ljudi imaju neke osobnosti koji znaju privući masu za sebom i koja može biti gorjačivi pristalica takve osobnosti. Doktore Pavloviću, na moja pitanja što odgovarate, zašto priznate samo ratne kirurgije, prvu pomoć i stomatologiju? Zato što oni samo pomažu. Aha. A uzroke ne rješavaju, jel? Evo, pogledajte kako sam ja opisao gospodine Latin, svoju 3. knjigu i ne mogu nazvati gospodina, to moram službeno. Vidite, 200 kilograma tableta, a vidite što ja mislim, brišem stražnicu sa bijelim mantilom, a moj gospodine, ja brzopleto rekao, vi ste šta ono, šta ste vi ono? Ja sam rekao šta sam, doktor za chiropractic, šta ste vi? Ja sam psihijatar. Psihijatar! Ja ću vas sve pokokati jer sam ja bio u ludnici i znam šta vi radite, gospodine. A vaše mjesto nije da budete moj protivnik. Ja to nikad nisam. I vi reći da sam ja brzopleto rekao, a ovdje 40 pacijenata koji tvrde šta medicina radi. A zašto cijenim ratnu kirurgiju? Pa zato i budala vidi da oni pomažu. A ovaj samo se deblja. Pogledajte kakav je debeo. To što je čelav, ja sam čelav. Ne da ga vrijeđam osobno, nek pogledajte koje kompleks ima. Sad on počeo meni nešto
kako ja masu povučem. Pa ja ću povući masu i masa će ići za pametnima. Ali što medicina radi, zašto je narod išao? Zato što je narod srljao, nije imao drugog puta, sad ga ima, gospodine Latin. I vidjet ćemo, kaže jedna grčka poslovica, polemos pater panton, otac je svih stvari, u ratu se pročišćavaju mnoge stvari. I poslije ovog rata vidjet ćemo koliko ćete vi, psiholozi i ovi drugi uspjeti. Samo da kažem ovo, djeco, prostite. I on kaže da alternativci, rekoh alternativna liječenja, da oni 80% psihološki. Pa koliko narod vjeruje u tabletu ide, koliko ih je ozdravilo? Koji su tabletama ozdravili? Pogledajmo više od 5000 u ludnicama osoba koje su ozdravile. A ja sam bio tamo, vidio sam ljude i po 15 i po 20 godina od gospodina Denisa. To je koncentracioni logor legalni u svijetu. I ja koji sam propatio i bio, ja sam zadužen da to više ne bude, kao što je gospodin Glasnović zadužen da širi svijetom po Kanadi i ostalo šta su radili ovi koncentracioni još samo jedno logori. pitanje prije nego što pređemo na vaše rezultate. U Americi je normalna stvar, kiropraktičari su normalna stvar, tamo imate reklama. Kiropraktori! Dobro, imamo na ulici možete vidjeti reklame za kiropraktičare na Zlatnom koraku. A kako to vi u Hrvatskoj niste dobili dozvolu za rad? Ko kaže? Jeste, dobili ste? Pa ja sam dobio dozvolu, gospodine Latin. Izvolite pogledati. Dobro. Pa ne dam vam, šta vi morate sve znati, čovječe? Dobro. Šta vi morate sve znati? Pa vi hoćete sve crno na bijelom, čovječe. Ja imam 40.000 pacijenata i ja opet ništa ne činim. Ja psihološki, 80, povuku masu, idemo na kupanje, hladno, masa srlja. Dobro, da vidimo sad vaše rezultate. A šta mi u Americi radimo i šta smo radili s medicinom, to je borba na život i smrt, gospodine. Tome ćemo se vratiti malo kasnije, sad bih htio pokazati vaše rezultate, provjeriti vaše rezultate. Dva učenika odmah. S vašim pacijentima. Vaša tajnica, gospođa Julijana Aklađić. Jedna od, naravno. Vi ste imali operaciju vena na lijevoj nozi i mastopati. Recite, kakve ste imali rezultate? Mnogo drugih bolesti i rezultata što se tiče medicine nije bilo nikakvih. Mogu samo reći da sam kod gospodina Rebru bila danima i danima, da nisam bila djelotvorna kao radnik u firmi, nisu me volili radi toga što sam bila više na bolovanju nego li radila i mogu samo to reći da sada samo 2 mjeseca centriranja kod doktora Ante ja sam izliječila sve svoje bolesti. Mogu samo trenutak zamoliti doktora Pavlovića, hoćete objasniti ukratko doktora Antu, hoćete nam objasniti što to znači centriranje, kad vi centrirate kralježnicu? Centriranje znači, samo da kažem ovome, nije zasnovano ni na kakvom psihološkom efektu, nego je to mehaničko centriranje, mehaničko pomjeranje dijelova kralježnice. Ja radim na glavi oksiput. I otvaranje energije da od mozga preko leđne moždine, karta molim, ide u sve dijelove tijela. Kad ta energija krene od mozga preko leđne moždine, ona ima moć, Denise, da izliječi svaku bolest. I temperatura ne bude mjesec dana ko što ste vi bili u bolnici, a ja sam zakasnio pola sata kad ste vi već bili na operacionoj sali, jer ja mislim o vama i samo sam kasnije stigao, jer ste vi prvi prošle godine 28. veljače, zadnji dan u mjesecu, prikazali moje kupanje, samo niste shvatili bili. Pogledajte mozak. O njemu je badava govoriti, ja govorim našem hrvatskom narodu, pozdravljam hrvatski narod, Hrvate i zahvaljujem za sve što su učinili, da ne bi zaboravio. Diljem svijeta. Mozak, leđna moždina, ide u sve dijelove, Denise. I ta energija kontrolira svaku stanicu u našem tijelu, direktno ili indirektno. Ako se to zablokira, a kralježnica se pomjera, crven, bijel, plav, to je Hrvat prav. Kralježnica se pomjera i kad se to pomjeri, iskoči kralježak, između ovih kralježaka ima jedna rupa iz koje idu živci u dijelove tijela. Bilo srce, bubrezi i ostale stvari. I ako to energije dođe manje, loše će funkcionirati. Šta gospodina u bijelom radi? Tablete pa odoše bubrezi, ode ovo, ode ono.
Zašto je ministar rekao da sad mora 70% manje biti? A Ante mu je napisao i dokazao, a i financijski ne odgovara. Idemo da dalje, to vidi. rezultati. Gospođa Milka Tomljanović, inače bolničarka po struci. Recite, što ste vi postigli radeći sa doktorom Antom? Ja sam puno postigla. Recite što? Ja sam, kako da vam kažem, od 78. sam ošla u penziju. A 86. je meni počelo kao u stomaku, kažem, nije me bolilo, ali nisam mogla zadržati stolicu. I bilo gdje se mora biti zapakovana i bilo gdje, kad krene, ne možeš. A možete mi kako to izgleda? I kako je sad u stvari? Pa od prvog centriranja to je prestalo. Dobro. I ona ide s nama na kupanje, možete je možda vidjeti. Može na aplauz za Bakić. I ne samo još što sam imala sam isto, izbacivala sam, išla sam kod doktora, radila sam ali išla sam 3 puta da on mi pokapsula 20 komada. Nije pomoglo ništa. I to ste riješili sad? I to sam riješila. Odlično. Idemo dalje. Imamo ovdje i gospodina Zdravka Posavca. Zdravko, recite, vi ste imali često upale sinusa, jel? Tako je. I što se dogodilo? Ja sam imao česte upale sinusa, neizdržive bolove u kralježnici, neizdržive bolove u petama, tako da sam čak i prekinuo sportsku karijeru, bio sam uspješni sportaš, no međutim, nakon centriranja kod doktora Ante, stvari su krenule polako, ali uvjerljivo na bolje. Tako da sada mogu reći da gotovo 99% svih svojih tegoba koje sam imao i bezuspješno pokušavao liječiti u medicinskim ustanovama, sada ih više nema. Marina Bubanović, gospođa. On nije ovdje radi rezultata, on je moj učenik, on i Kunta su moji prvi učenici. A imate veći učenike? I osobni čuvari. Aha. Žičara je u borilačkim vještinama, majstor, drugi dan, Kunta je sad sprema se za majstorski pojas i oni, da budu moji učenici, moraju imati crni pojas. A budući da su to spremamo se tako. Vidimo dalje gospođu Marinu Bubanović. Gospođico, oprostite, recite vaše rezultate, što ste imali prije, kako se sad osjećate? Imala sam 2 godine ekcem, to je otišlo i 4 ciste u maternici. I to je sve sad riješeno? Ja sam novi pacijent, 3 mjeseca odlazim, nisam bila nijednom na hitnoj, od kad sam kod doktora Ante. A prije si bila, je li pri svakoj menstruaciji? A prije sam morala otići na hitnu po injekciju. I to je, gospodine, sve na psihičko, jel? Da vidimo, gospodin Mile Krizmanić, on je imao problema i sa svojim ocem koji je imao dobročudni tumor na lijevoj glasnici i vi ste imali neke probleme, što je riješeno? Da, ja sam imao problema sa kralježnicom, recimo ukoči se kralježnica, nakrivljen hodaš, ideš na injekcije, takve stvari gdje nisam imao uopće nikakvih rezultata. I naravno sa ocem što je bilo, on je imao taj na glasnici dobročudni tumor, što su rekli bezopasna operacija kroz usnu šupljinu i da bi oni to nešto, ne znam, ja krivo više izveli nego što treba, prebacili su ga recimo na drugu ustanovu gdje su rekli da su tamo bolji stručnjaci, da će oni to popraviti i tako dalje. I da skratimo to, da bi on sada recimo nakon tih 10 ili 15 godina dobio zloćudni tumor na obje glasnice i ostaje naravno bez glasa. I naravno, što se mene tiče, ja kod doktora već idem 2 godine, osjećam se super. Odlično. Kralježnici, nemam problema. Super. Evo, sad ćemo još pozdraviti i gospođu Jasnu Vlašić, koja je ovdje sa svojom djecom. Vi ste imali grdne probleme, lijekovi nisu pomagali, recite što je pomoglo kod doktora Ante? Ja sam imala jako velike probleme. Psorijazu 23 godine, probleme s kralježnicom, kukovima, s dijelicom, nikakvu cirkulaciju i nakon silnih obilazaka liječnika odustala sam od svake vrste liječenja i prepustila sam se sudbini i Bogu. Na kraju me je ta sudbina dovela do doktora Ante i danas sam jako zahvalna jer u ruci držim svoje 3. dijete koje nisam smjela imati, a danas sam sretna jer imam 3 djece i krasnu obitelj. Idemo dalje. Vesna Jašarević. Da vidimo koju ste vi problematiku imali? Ja sam imala problema sa sluhom i od prvog centriranja sam pročula, imala sam problema sa vidom, imala sam dioptriju -3, -3,5 i sad bez naočala sam. Hvala lijepo.
I ovaj kaže da su oni na psihološkoj bazi. Idemo dalje, imamo još dva pacijenta. Dragan Kurtučić, vi ste bolovali od čega? Bolio sam Domovinskog rata, ranjen kod Slanoga dole. Lijeva je strana otkazala, imao sam geler u mozgu u 3. komori i onda sam bio u Splitu dole 10 dana, nisu smjeli vrati, nisu imali liječnika toga, jel? I onda mi je brat prebacio, kojem se zahvaljujem, iz Splita u novu bolnicu. Dole je gospodin Milan Depić, neurokirurg, to mi je izliječio, izvadio. Pokaži geler, Dragane, nek vidi ovaj narod. Evo tu ima jedan geler. Pokaži geler, čovječe. I pitate mene zašto cijenim ratnu kirurgiju? Pa kako neću cijeniti, Denise, ovo izvati, to je umjetnost. Ali poslije operacije on nije ništa osjećao, Denise, u lijevoj strani, lijeva ono. I on je bio totalno paraliziran, Denise. I on imao priče, ja sam spremio za 18 sati, Denise, da vam kažem šta se radi po tim bolnicama. I gospodine ministre, veze nemate, pojma nemate šta vam rade doktori. Ja znam jer ja proživljavam to. Da vidimo još jedan slučaj. Vedan Milinković. Ovako, meni od 3. godine opada kosa, to jest opadala je, tako da bi ta kulminacija došla kad mi je brat poginio prije 2 godine. Kada mi je potpuno opala kosa, obrve i trepavi se. Nakon jedno 6 mjeseci ja sam krenuo kod doktora Ante i nakon već jedno par centriranja kosa je počela bujno rasti. U 3. knjizi je opisano kad je počela rast. Pogledajte sada, dragi gledatelji. I on je problema imao i kompleksa i tako dalje. Svi vam mogu pomoći, samo sebi ne mogu. Gospođa Vesna Ribarić. Gospođa Vesna Ribarić. Recite. Ja sam došla kod doktora Ante radi moje kćeri Valentine. On je polako pričao, Denise, ja ne mogu čekati. Ona je išla 7 dana po bolnicama Zagreba. Znači, ići sve na pretrage moguće, a meni došlo, nisam ni ime ni prezime pitao, centrirao, mala je odmah ne govori sada šta hoće. Samo kratko recite. Dobro, činjenica je da nije jela, nije pila, imala je proljev, temperaturu i povraćala je. I gledala kako dijete umire. Da, i čekali smo nalaz, 1 dan je trebalo čekati nalaz. Na Rebru su rekli da se vratimo, da ima upalu slijepog crijeva. Na kraju je nalaz pokazao da ima salmonelu, ali valjda ne znam kako, to je bio malo jače simptome imala nego inače. Dobro, hvala. Vidjeli smo sad sve te slučajeve. Doktor Ante, molim vas sad malo strpljenja. Moramo sad dati riječ drugoj strani. Doktore Kulenoviću, vidjeli ste sad sve ove primjere. Kako vi to komentirate? Ja se čudim našemu Anti zašto toliko napada na psihološko. Zato što sam bio u ludnici, jer sve ono što sam vidio i mogu vidjeti parapsihološki i što mi je dragi Bog dao, vi ste mene zatvorili u Popovač. Zato. Dobro, moj Ante. Moj Ante, ma evo ti me, moj Ante, nisam na vaš. Dobro, gospodine Ante. Može. Vaša kvaliteta je u psihološkom, zašto to tako ne prihvatite? Vaša moć djelovanja na vašega pacijenta jeste psihološka. To je kvaliteta. Ja bi mogao ići bosi gol da ja nemam rezultata mehanički. Ovako mehanički. Zašto se, prvo da to riješimo. Ovdje u svim ovim slučajima kojima smo vidjeli smo da je ipak ovdje dominantna bila ta psihološka sastavnica. A iza toga vi imate i manualne spretnosti. Zašto vam je oduzimate? Prvo je manuelno. Gospodine moj. Vi to imate. Ja bi vama u korist, ako hoćete, prihvatiti me kao starijega, ako ne iskusnijega, da prihvatite me da je to uvijek ide psihičko pred manuelno. Moji gospodine ne ide. To je što sam ja odlučio studirati chiropraktik jer sam bio paraliziran, gospodine, u Švicarskoj. Sam bio paraliziran. Ja sam htio studirati psihologiju, psihoanalizu, gospodine. Doktora Junga u Minhen. Jer sam ja bio fratar prije teološko-filozofski fakultet, što znači psihologija, filozofija je meni ko nokat s mesom. Ali sam odlučio da ide se chiropraktik jer sam ja unatoč autogenog treninga i ostale stvari nisam mogao pokrenuti ove prste, gospodine moj dragi. Zato je to. Prvo ide mehaničko
jer to je 99%, na 1% ide psihičko i kemijsko. Dobro. Recite kratko još, odgovorite na ovo. I druga, ovo da se riješimo ovo početno, i ovdje vidimo taj element, znate, uloge koju mi zanemarujemo danas, de facto, nemojmo to kriti, liječnik nema vremena. Liječnik nema te da se, evo, imali smo primjena, neće da ju upotrebi možda, to je o tome, neće da ju upotrebi, svu svoju skrb da bi jednoj osobi skoncentrirao se na nju, poslužio veliku pažnju i pratio tu osobu i doveo ju konačno do razrješenja njenoga konflikta ili problema na psihološkomu koji se reflektira na tjelesnomu. Kad bi svi liječnici definirali svoga pacijenta koji mu dođe, pratili ga i završili, rezulirali njegov slučaj, vjerujem da bi ovakvi pojava kao što i ovdje imamo pred nama bilo veoma malo. To je dakle današnja kriza, baš radi tog tehnicizma u medicini, dovodi kao protuteža do porasta ovoga što se zove, neka mi ne, ja ću zvati to alternativna medicina. Alternativno liječenje, molim. Ili kako alternativno liječenje. Dakle, alternativno liječenje. Evo, po prilici to možemo svesti na ovo. Ne zaboravimo još jednu primjedbu. Vidite, u doba postinkvizicijskoga doba ovakvi razgovora, i samo je onaj koji je bio, drugi je bio osuđen. Nas dvojica večeras nećemo biti osuđeni. Ja se nadam. Neće nam se išta dobiti, desiti. Ali gledajte, najveći koji su doprinijeli čak iz znanosti, ali bili su od crkve osumnjičeni kao znanstveno nepotkrepljeni liječnici i oni su osuđeni, zabranjena im praksa. Tako je bilo s Antoanom, Mesmerom i velikim znanstvenicima. Obično se javlja u prelaznim vremenima, kao što evo i danas je jedno prelazno, veoma nemirno vrijeme u cvatu tehnologije, ali u pomanjku one fine, emotivne brige za čovjeka. Molim vas sada, Ante, trebamo pogledati dva ulomka koje ćemo prokomentirati. Mogu samo nešto reći. Kratko, molim vas, samo. Ja ne podcjenjujem vaše znanje, gospodine. Samo ja bi izgubio puno vremena kad bi ja vam objasnio da je 99% mehaničkih povreda. Razumijete? Ja bi puno vremena izgubio, a onda dolazi poslije toga psihičko. Razumijete? Ja vidim vaše znanje, ja to osjećam, razumijete? Samo vi, medicinari, ga riješite što dajete tablete, trujete taj narod, gubite, drago me da svi slažete. Vi ako se ne slažete, mi ćemo molim vas, ulomak. Ajmo sa djecom prvo. Ovi su dobro sa ovim autobusom. Čepkite, evo hladno se. Ajmo ure sad 2 po 2. O, sestri mire, zabavno. Ovima, pomozite ovamo još, ko nek dođe pomoći ovima. Baba, kućeš, baba? Temperatura vode je 5. Samo ti isključi sada, Mario, malo. Sad ćemo. Hladno, jel? Hladno, jel? Ko ja? Ništa od snezanja.
Ovo se događalo prije nove godine, tako, doktor? Ovo je 26. prosinca. Dobro. Sad, nedavno. Recite, u čemu je, u par rečenica objasnite, u čemu je suština tog okupanja? Sad, gospodine moje, dolazimo na ono psihološko ovdje, kad smo spremili mehanički. Vidite, sad dolazi psihološki da oni znaju da neće biti prehlađeni. Zašto sam ja tjerio pacijente svoje da idu bose? Zato što oni psihološki su ubijeni, jer je naš narod podučio obuj se, prehlađaš se, je li tako? Idemo sljedeći ulomak vidjeti. Šta kažeš? Kada odlaze ništa nije pomoglo, ovo baš je nemoj na nogu. Evo, nek se vidi, sam ću opustiti, nek se vidi koliko je tako ovdje, a nek se vidi ovdje. Spas, prvi put, spas, sada. Tako. Budući da je to fotografiran telefon, ja što vidite kako pomjera ovo novu, kakva reakcija sada pomjera. Sad se uznojio, pogledajte. Vrhovi. A vjerojatno i noga. Nije. Jesmo udačeno. Što osjećaš sad? Kako te vino? Marko, šta osjećaš sad? Ne mogu stajati. Bolite tu. Je li toplota ili hladnoća? Vruć. Dobro? Dobro. I samo glava. Drži. Sad sam opusti. Sad apsolutna tišina jer ovdje ima koščica fino i to ja se skoncentriraj. Razumiješ? Da se to naštima. Ti sam se opusti. No? Ovdje ovdje. Sam se opusti fino. Opusti. Dobro. To dobro bilo? Nije bolno. Hoćemo li te malo... Vi znate kako je on išao kad je... Jel mogo ili nije mogo? Sad ćemo mi njega dignuti pa će on polako, jel tako? Ja ću se dignu, čekaj, samo ti sjedi. Moraš li stajati na noć? Dobro? Ajde, prošetaj se malo da vidimo kako ide. Ajde, prošetaj se malo da vidimo kako ide. Jel to za vrijeme aplauza? S nama je u studiju i doktor Franjo Plavšić, jedan od liječnika koji je imao hrabrosti da dođe u ovu emisiju. Ja vam također iskreno čestitam. Vi ste istina toksikolog, šef toksikologije na Šalati. Možete li komentirati sve ove slučajeve, uključujući ova posljednja dva koja smo vidjeli, kao liječnik? Ja nisam liječnik. Ja sam toksikolog, inače kemičar. Međutim, to nije bitno za ovaj dio, za ovaj problem o kojem se raspravlja. Ja bi upozorio na jednu stvar da nama manjka nadzora i provjere. Službena medicina je nadzirana, ona je provjeravana. Postoje državni mehanizmi koji je provjeravaju. I kod nas i na zapadu, u Americi pogotovo ju provjeravaju. Kod nas ova dakle, alternativna medicina, ja bih rekao nadrilječništvo, nije niti pod nadzorom, niti je provjeravano. Gospodine, nemojte vrijeđati. Molim vas, nemojte vrijeđati nadrilječništvo. Ja vas molim da pustite mene govoriti. Izvolite sada prestati govoriti, pa Doktor Ante, dopustimo malo. Nemojte vrijeđati. Dopustimo doktora Plavšića pa ćemo poslije ćete odgovoriti. Dakle, nema provjere, nema nadzora. Oni su naravno agresivni. Postoji velika agresivnost koja se javlja uvijek u ovakvim situacijama kada se nekoga hoće nametnuti. Imali smo situacija, pomagala je televizija, to ne pomagalo je novinstvo i kod nas i na drugim mjestima. Ona se želi nametnuti i koji puta čak zauzeti mjesto tradicionalne medicine. I to je logično, to je normalno, jer se bori za mnogo toga od ugleda do nekakve zarade, recimo.
Provjera i nadzor su nužni na svakom mogućem koraku. Vi ste vidjeli slučajeve kod nas, ja onome što mogu govoriti, to je toksikologija. Vi ste vidjeli slučajeve, dakle, i otrovanja u Hrvatskoj koja su nastupila zbog pomanjkanja nadzora i pomanjkanja provjere. I toga će biti još. Mi ne bilježimo sve slučajeve. Ima dosta slučajeva koje mi ne možemo zabilježiti, ne možemo uhvatiti. Ja se nadam da će zakonodavstvo Hrvatske uspjeti ipak na kraju krajeva staviti pod nadzor. Što vi radite, gospodine, evo napisano je ovdje. Ono što se zove pomoćna ljekovita sredstva, recimo. To su ovi silni čajevi, trave, dakle, tonici i tako dalje, koji se javljaju na tržištu, često puta čak po nekim drugim nazivom, recimo dijetetski preparati, koji su često puta i neregistrirani. I što vi predlažete, recimo? Ja predlažem stavljanje pod nadzor i provjeru. Nadzor i provjer su druga stvar. Državni nadzor i državnu provjeru te alternativne medicine, naravno i ovoga što se zove tržišta koje daje, koje ljudima naravno nudi različite proizvode za liječenje, mada to mi danas govorimo o 100 pomoćnih ljekovitih sredstva. Dakle, nužna je državna kontrola, državna provjera i državni nadzor. U tom slučaju zapravo se ne bi vjerojatno događali slučajevi koji kad kasnije dođu u ruke liječnika više ne mogu riješiti. Pa mislim da vi, doktore, nemate ništa protiv toga. Gospodine Denis, mogu li ja nešto reći? Gospodin se služi metodom napada da se obrani, napada druge. Ma ja ću govoriti o alternativcima, prvo o što se tiče kralježnice i druge stvari. Ja imam o tome, ja sam knjigu napisao. Ja garantiram da je ovaj gospodin toksičan, to je pjan, za one babe koji ne znaju. Ja, Denise, imam toliko ovdje da ja ne mogu, Denise, vi meni ne date vremena da ja vama to kažem. Prema antibiotici predstavljaju samo vrh ledenog brijega. Govorimo o toksikologiji. Prema iscrpnoj studiji koju je objavio pododbor Senata 62. u USA, od 4000 lijekova što se legalno prodavali u zemlju protekle 24 godine, gotovo polovina nije imala znanstveno dokazanu vrijednost. I imam, kaže, mogu vam pričati 18 sati. Gospodin hoće reći da ovo sada što sam ja napravio, što se prikazalo, i ono će mene kontrolirati. Pa mene može samo kontrolirati onaj koji zna o ovome što ja radim. A vi veze nemate. A ko je to ko vas može kontrolirati? Dragi Bog ili neko drugi? Bog u svakom slučaju. Prvo, gdje sam ja studirao, ali oni nemaju nadzora u mojoj zemlji. Prvo, nemojte se smijati bez veze. Mene mogu kontrolirati samo moji pacijenti, moji rezultati. Ja da sam kiksao i 0,1%, vi biste meni sve počupali ovo što imam u korijenu. A ko vas kontrolira, gospodine? Evo vidite, ko vas kontrolira? Evo vidite, ovo je primjer... Ma šta je ovo primjer? Ovo je primjer, ono što sam rekao, agresivnost. Postoji jedna snažna agresivnost tog nadrilječništva. Snažna agresivnost da se nametne, da se pokaže. Gospodin Ante nije u stanju razgovarati, raspravljati. Ma ja s vama nemam šta razgovarati, vi ste kriminalci, vi ste Polako, doktore Ante. Smiješ, čovječe. Mislim da je to pokazatelj, to se događa inače. Mislim, nije to ništa novoga. Svijet je vidio jako puno mesija, ovakvih sličnih, koji su bilazili svijetom, dakle, i nudili svoju dobrotu i tako dalje, i tako dalje. Ali, i to je sve skupo u redu. Država je ta koja mora kontrolirati i koja mora spriječiti zloupotrebe. Ali država uopće njemu nije izdala dozvolu. Nije, naravno nije izdala dozvolu. U Americi je to normalna stvar. U Americi je normalna stvar. U Hrvatskoj mi moramo riješiti ta pitanja. Da, ali bilo je u početku problema, ne? Ja sam se nametnuo u Republici Hrvatskoj, ja nisam nikakvih problema imao. Jer sam radio s vojskom i policijom. I to zna svatko. A jest početo, gospodine Latin, ja sam bio u sanitetskom stožeru Republike Hrvatske, javio sam se predsjedniku 1991. kad sam došao i bio sam pod nadzorom generala, bojnika, doktora Ive Prodana. Samo čas, gospodine Ante, da li se vi mene sjećate? Kad već o tome govorite, imate jako dobro pamćenje i govorite o glavnom stožeru saniteta da se vi mene sjećate. Ma ja se ne sjećam medicinara, posebno koji je brad nos. Vidite, gospodine Ante... Jesam bio tamo? Bili ste par dana. Bili ste par dana u kolovozu, ja sam vas izbacio iz moje sobe, gdje ste probali tu praktiku raditi. Ako se sjećate.
Sjećam. Sad ste se sjetili. Prema tome, dakle... A tu mi je sobu dao general Bone kilo prodan. Nije bitno ovoga, samo se uzeo drugu govoriti sobu. o stvarima, ljudi ne znaju što je. Dobro, nećemo, to sad nije bitno za ovu raspravu. Nije bitno ovo. Ti si onda pokazao da me ne voliš, čovječ. Da se vratimo natrag. A ja sam pomogao Hrvatskoj i hrvatskom narodu, a šta si ti pomogao? Da se vratimo natrag. Samo i truješ. Dobro. Stane on tamo. Sad ćemo malo stati. Ja bih samo zaključio. Nadzor i provjera su nužne, bez toga nema ničega. Hvala lijepo. Sad ćemo malo se odmoriti. Malo ćemo se odmoriti i to u tom smislu da ćemo sad pogledati da se neki ljudi, drugi ljudi bave alternativnim liječenjem. Naš Joško Martinović ima reportažu o jednom čovjeku iz Dalmacije koji se zove Rara i koji se bavi jednom sličnom tehnikom. Neonski natpis na kući u Kominu kazuje ime, prezime i nadimak vlasnika. Ne piše njegovo zanimanje, jer što Rara radi, u neretvanskom kraju svi znaju. Evo ovako, vi ste se dočekali na grad. Dočeka se na grad i nabija si ovaj radar u sloku tipku pokrene navikularne. To je nabijeno, imaš i očekaj to. Vađe to sa ovom sklant, ali mora biti fiksirati u gipsu koliko hoćete. Ne koliko hoćete, nego što se mora nije teško. Evo, onda ćemo to otkloniti. Da se ne mislimo veli. Daj mi ruku vamo. Pustite skroz. Pa to. Ništa sve. Stipan je Oršulić do današnjeg dana ispravio preko 40.000 lomova kostiju i uganuća zglobova, ruku, nogu, rebara. Svakog dana svratimo od 3 do 7 pacijenata iz Delte Neretve, Dubrovačkog kraja, Dalmatinske Zagore i Hercegovine. Vještinu je naučio od samouka majstora iz obližnjeg sela Desni, legendarnog narodnog iscijelitelja Lušana. Vještinu je naučio od samouka majstora iz obližnjeg sela Desni, legendarnog narodnog iscijelitelja Lušana. Njegov je did je to radio. Njegov did, onda on je vidio od njega neke dobre stvari i onda kada je išao u vojsku, on je odmah išao tamo u Balantu. On je vamo došao i narod, on je, mislim, radio. Dosta je otklonjiva tim stvari i to veliki ozljeda. I fraktura, otvorenih fraktura, unutrašnjih, raznih štećenja, kao što i danas ja radim. Vi ste uz njega polako? Ja sam uz njega 12 godina sam toliko žrtova i posljedno on je umra na mojim rukama. Nakon smrti učitelja Rara je sam krenuo njegovim putevima. Kaže da do danas nije pogriješio, pa mu liječnici iz Metkovića, Makarske, Imotskoga i Gruda poklanjaju gips za imobilizaciju polomljenih udova. U svojoj karijeri obradio i mnoštvo turista stranaca. Izbjeglicama, vojnicima i sirotinji ne naplaćuje usluge, već samo i mučnim pacijentima. Narodni liječnik nerijetko čuje i nova dostignuća samoniklog narodnog pjesništva, poput ove seljačke poetese iz hercegovačkog sela Čeljeva. Karadžiću sa kozi i stijena, povrat sad udosnu nema. Ameriko nosit ćeš na duši što dozvoli da se Bosna služi. Budući da njegov sin ne može gledati grimase boli, za pomoćnika, a vjerojatno i nasljednika, Rara je odabrao nevjestu. Inače, narodna medicina ima bogatu tradiciju u Delti Neretve. Da komarac prenosi malariju, tu su znali 120 godina prije, no što je to službena medicina otkrila. I u sve ambulante i kirurške odjele, ultrazvuke, skalpele i skenere, doktor bez kute i diplome ovdje je potreban i poštovan. Izvolite, doktor Ante. Gospodine Denise, ovo mogu ja samo kontrolirati. Ovo ne može komentirati ministar zdravstva jer on ne zna o tim namještenjima. Čovjek je povrijedio recimo dlan, samo gospodin, trebalo bi ga podučiti. On već ima osjećaj, samo ga bi trebalo naučiti neke stvari. Druga, ono je bilo u Švicarsku, onaj prilog, mali je uganuo nogu, vidjeli ste, sak odmah je krenuo, nije prikazano, ali kasnije igrao nogomet i tako dalje. Tu ste mehaničke povrede, razumijete, i koje se mogu ispraviti. Samo ovog čovjeka bi trebalo recimo podučiti. Dobro, idemo dalje. Ovdje je s nama gospodin Zvonko Baretić, on se bavi nečim sličnim. Recite, to je nekakva masaža, ljudi s kojima sam ja kontaktirao kažu da je to njima pomoglo. Što zapravo vi radite kratko? Čujte, to vam je masaža u kombinaciji sa akupresurom.
šta ako sa tim radom, dugogodišnjim mojim radom, ja se već bavim preko 15 godina tim radom, i ja sam istekao i usavršio svoj vlastiti sistem rada sa kojim imam puno brže i kvalitetnije rezultate. Jesu li 100% uvijek rezultati ili... Pa, hvala dragom Bogu, pretežno jesu. Samo, na primjer, kralježnica ili zglobovi koji su već deformirani ili nastradali, njima se ne može vratiti nova kičma ili novi zglob. Slažete se vi s doktor Ali nastojim onda zadržati tu dobru kondiciju, znači kada jedna kura terapije prođe da mi se pacijent osjeća dobro, onda ja nastojim zadržati red da meni taj pacijent dođe ili mjesečno jedanput ili 2 mjeseca jedanput, zavisi o oštećenju oboljelosti, da se održava ta zdrava kondicija tijela do... Da. Što vi mislite o ovim slučajevima kada je to... Gospodine Denić, ja sam upoznat sa akupresurom. O gospodinu ne znam ništa, kaže ja samo znam sebe. Što vi mislite o ovom što on rekao kad je oštećeno? Ma joj, to je vrlo relativno, Denis, sad neću ići u to ovoga. U kralježnici leži 99%. A da ne mislim, neko, pazite, ja sam napisao knjigu i o svim mogućim ovim ubojicama. A oni su počeli učiti od ovoga Masayuki, Sai. Ja sam protiv svih tih šarlatana. Ali ne može medicina kontrolirati alternativna liječenja kad oni ne znaju o tome. I ovo uzalud sve ja mogu trubiti, ovi su svi pacijenti došli prekasno, posebno ova gospođa. I ja bi mogao o tome priče i priče. 3 sam knjige napisao, Denise, film sam izdao i tako. Inače možeš vremena. Recite samo kratko, molim vas. Gospodine Ante, divimo njegovim rezultatima. Ja sam njemu zapljeskao. Prema tome, šta se tiče mog rada i mojih rezultata, isto bih on trebao možda malo saslušati, pogledati moje pacijente. Ne, ja nisam rekao da ne znam o vama. Oprostite, da. Ako imate rezultate, ali rekao sam, akupresura znam. Ja nisam imao prilike i mogućnosti, nisam znao da ja mogu dovesti svoje pacijente. Idemo dalje. Hvala lijepo. Imamo one ljude koji se bave viskom. Imamo jednu priču. On nema vilu iznad Zagreba, svu u staklima i skupi automobil. Svoje usluge skromno naplaćuje, mada priznaje da su neke njegove kolege bioenergetičari zaradili desetke, pa čak i 100.000 maraka. Ako mu pokucate na vrata, neće vam otvoriti čovjek odjeven u kimono, nikada nije bio u Indiji i ne bavi se crnom i bijelom magijom. Nije dečko koji olako obećava. Svakog tko mu dođe unaprijed upozori da njegova vještina zakazuje kod tumora i dijabetesa. Nerado upotrebljava izraze bioenergija i radiestezija jer misli da tu znanost još nije rekla svoju zadnju riječ. Kada vam odluči pomoći, postupak je sljedeći. U ruku uzima bakreni visak i pušta ga da slobodno njiše iznad vaše ručne arterije. Energetska strujanja vašeg tijela, barem se tako čini, s viska se prenose na onog tko visak drži. U svom tijelu on će osjetiti hladnoću na onim mjestima gdje kod vas nešto nije u redu. Nakon toga će dati dijagnozu. Treba odmah reći da prije nego je uzeo visak u ruku ne želi ništa znati o vama i vašim simptomima. Postupak iscjeljivanja je vrlo jednostavan. Svojim rukama kruži iznad vašeg tijela, naročito pažljivo iznad prsnog koša i kralježnice. Nastoji se uspostaviti jedna energetska ravnoteža na tom tijelu, takva da bi sve patogene energija, ne znam drugi naziv koji bi rekao, sve patogene energije na neki način se oslobodile. Da li ih ja oslobađam ili ja držeći ruke prisiljavam energiju toga tijela kojega radim, tog čovjeka, tu osobu, da njegova energija izdija na površinu, ne znam. Posebno važan dio liječenja je uklanjanje uzroka bolesti. Možete s izuzetnom pažnjom isplanirati svaku sekundu svog života, grickati super zdravu hranu ili u sportskim dvoranama prosuti litre znoja, ali sve to uzalud ako boravite u prostorima u kojima snažno djeluju opasna zračenja izazvana kretanjem vodenih tokova i zraka što se nalaze pod zemljom. Ja imam dokaze barem 100 slučajeva gdje su ljudi oboljeli poslije toga, poslije mojih terapija i moje zaštite ili micanja sa mjesta gdje je spavo,
ljudi su potpuno ozdravili, bilo su teških oboljenja. Bilo srca, bilo cista, bilo mastopatija. Spas je u anteni, žuto smeđoj pločici koju, nakon što je viskom ili rašljama utvrđeno zračenje u vašem stanu, uredu ili nekom sličnom mjestu, treba smjestiti točno iznad podzemnog negativnom energijom nabijenog toka. Ovo je jedna kopija praktički temelja starih crkava. Poznato je da u starim crkvama nema zračenja, nema znači nikakvih, mirno je, nema, možemo rašljar doći, možemo doći ono što rekao s instrumentom, ja sam pritom jedno dugo probao, jer jesam rašljar, imam puno bunara i nikad nije bilo. I na koncu smo, eto, imao sam sreću da sam došao do podatka da smo našli da ispod starih crkava postoji ispod temelja ovakav jedan. Ivo Šemeš nije od onih koji misle da je medicina nepotrebna. Smatra da bi vještinu iscjeljivanja trebalo znanstveno ispitati i uklopiti u medicinu. Uostalom, on sam nije nikakav Superman ni Batman. Događa mu se da ga ponekad nešto zaboli i da si sam ne može pomoći. Tada odlazi u prvu zdravstvenu stanicu da bi zatražio pomoć od svog kolege u bijeloj kutiji koji nosi liječničku titulu. Sad bih htio pozdraviti, ja vratit ćemo se poslije ponovno, gospodina Ivana Savića. On se bavi astromedicinom. Ako dobro shvaćam tu riječ. Vi pomoću zvijezda utvrđujete jesu li ljudi zdravi ili bolesni, ili tako? Jedna od grana sveopće astrologije je i astromedicina, moja specijalnost kao u ovom vremenu i prostoru, kao što je astropolitika ili recimo sudbinske prognoze mundane astrologije. Kako ja to radim? Zvijezdana mapa u trenutku rođenja je šema ili shema jednog proizvoda kao što je čovjek. Čovjek je dijelo mikrokozmosa i sve po onom zakonu kako na nebu, tako i na zemlji, kako gore, tako dolje, kako mikro, tako makro. Ako to ne samo prevedemo, nego pojmimo, onda bi jednu energiju, jedan cijeli ritam kozmosa mogli pronaći u čovjeku. Energiju, jedan cijeli ritam kozmosa mogli pronaći u čovjeku. S tim rođenjem čovjek dobiva jedan potencijal s kojim živi od rođenja smrti. Čovjek zapravo od rođenja i smrti ništa drugo i ne čini osim što je bolestan ili je zdrav. Analizirajući, obzirom kako je astrologija jedna od najstarijih znanosti, izrodila je sve današnje znanosti, ona nema alternativu, ona je sama po sebi recimo uzela takav jedan primat da astrolozi nemaju takvih problema u suvremenoj znanosti danas. Mogu jedno pitanje ja postaviti? Jer dobro, recimo vi ste meni rekli da meni zvijezde stoje tako i tako, recimo stoji mi da je moj život besmislen, da ću se ja razboliti, jer ću ja umreti, jer će meni sve ići loše. Što onda da ja radim? Ne tako. Astrologija je edukativna znanost ili edukativna duhovna vještina koja vas upućuje. Kad dođete astrologu, dođete meni, osim svih ostalih vaših karmičkih, duhovnih, mentalnih, radimo i vaše fizičke probleme. Vaše tijelo ili bilo koje tijelo ima određene pozitivne i negativne točke na kojima se skupljaju kroz život određene negativne silice. Njih trebate upoznati, ja vas na to upozoravam i kažem za određene točke u određenim razdobljima trebate raditi to i to. Prije nego dođe do jačeg konflikta, prije nego dođe do izražene bolesti, trebate se mentalno upoznati sa svojim problemom, trebate ga negdje duhovno pojmiti, nakon toga u izvjesnim razdobljima života trebate proanalizirati. Medicina je divna i krasna samo ako se koristi u ovome istraživačkom smislu, odnosno analitičkom, i trebate vidjeti u kakvom ste stanju. To saznanje koje vam nudi medicina, odnosno laboratorij medicinski, pokazuje vam gdje ste sada. Nakon takvih upoznavanja sa sobom i konzultacija sa astrologom, zna se da ćete u izvjesnom vremenu moći proći određene krize. Ako niste upoznati s tim, vi dolazite u sukob i sukob... Hvala vam najljepša, shvatili sam o čem se radi. Sad bih htio pozdraviti gospođu Natašu Rukavinu, ona je majstor Excalibura. Gospođo Rukavina, recite što je to Excalibur? Jeste li vi protiv medicine? Ja bih htjela prvo reći da ja osobno nisam za ovakvu podjelu, iako poštujem koncepcijski ovu emisiju za i protiv medicine, jer smatram da je medicina sve ono što čovjeku pomaže. Ja osobno najviše cijenim
preventivnu medicinu. U tom smislu bi Excalibur mogao biti medicina. Što je to Excalibur? Pa Excalibur je zapravo način života. Jedan kvalitetan način života i ta tehnika čovjeku omogućava da postane odgovoran kad završi tu tehniku nakon 2 dana, postane svjestan da je on odgovoran za sva svoja iskustva u životu i da je on tvorac svih svojih iskustava. Prema tome može i riješiti svoje probleme. Znači bilo koji problem može riješiti? Može riješiti bilo koji problem. Hvala vam najljepša. Još jedna priča našeg Joška Martinovića, on je bio jako vrijedan, bio je u Istri. Pogledajmo. Cesta Pula-Rovinj odvaja muški od ženskog dijela terena. Oni stoje u krugovima gledajući na sjever. One su okrenute jugu. Ritual se obavlja od lipnja 1992. svakodnevno osim nedjelje. I po suncu, i po buri, i po kiši. Stoje i čekaju zdravlje. Ljudi iz Hrvatske, Slovenije i Italije dolaze i odlaze. Ostaje 9 pripadnika pokreta za povratak čovjeka prirodi iz Pule. Jedna od članova društva je liječnica i kaže da se zbivanja u Međumjestu, kako su nazvali alternativno liječilište, ne kose s njezinim medicinskim znanjima. Mislim da je u svakom slučaju izlišno onda govoriti o metodama koje koristite, ako vidite da ono što radite, da to zapravo daje fantastične rezultate. A mislim da je to praktički glavni cilj naš zapravo, znači pomaganje ljudima koji uglavnom imaju najteža oboljenja. Predsjednik društva do prije 2 godine bio je projektant u brodogradilištu Uljanik. Kaže da je ostavio posao kad su mu djecu ozdravila zračenja čudotvornih krugova. Kažem, imamo medicinsku dokumentaciju koja pokazuje izlječenje najtežih bolesti kao što su karcinom, epilepsija, druge bolesti srčane i tako dalje. Mislim, želja nam je da neko zaviri u tu dokumentaciju. Puno toga imamo i čekamo da će neko doći da vidi. Iako kažu da imaju obilnu dokumentaciju brojnih ozdravljenja, nisu ju dali pred kameru. Upućuju nas na svoje pacijente. I sad više nisam znao što ću i onda sam krenuo, bio sam na selu, pa sam krenuo u Karlovac, tamo sam ja inače, mislim, dugo živio i radio i u penziji otišao i došao sam tamo, išao sam doktoru svome, ne. I došao sam doktoru i tamo sam dobio antibiotike, razne lijekove i tako. Pa sad, mislim, rana mi dole ono kako je bilo na nogi, bilo je prilično onako malo splahnulo u to vrijeme, za 8 dana, ali nikako nije prolazila oteklina. I ona rana nije htjela zarasti, međutim i ovo me rušilo svaki dan. Slabinu sam imao, strašno. Oduzimalo, velim, cijelu lijevu stranu mi je oduzimalo. I došao sam tu, evo, par dana, meni je stvarno danas tako lijepo. Osjećate da pomaže? Osjećam se kao da sam se rodio. Imala sam problema, bila sam operirana, dosta fizički i psihički opterećena. Sam počela dolaziti, sad je već 6. put. To je razlika tu negdje od prilike 2 mjeseca, dođem 2,5 mjeseca na red. I osjećam se dobro, ja se stvarno osjećam dobro. Lijekove sam trošio, Tegretol sam trošio, evo, skoro punih 12 godina. I prije nego što sam došao na prvo izlaganje ovdje, ja sam ga jednostavno stavio, nisam ga htio više piti. Ja sam rekao mami da mi to ne treba, da mi to samo šteti i tako. I onda poslije prvog izlaganja, je bilo poslije prvog izlaganja. Ja sam otišao na kontrolu. Nakon 6 mjeseci si išao na kontrolu? Nakon 6 mjeseci sam išao na kontrolu i epilepsije nije bilo. Nalaz je 100% u redu. Crveni trobridi križ dar je jednog od izliječenih. Kako teren zakupljen od Hrvatskih šuma nije registriran kao liječilište, pokret se financira od dobrotvornih priloga. U 1,5 godinu kroz ove istarske krugove prošlo je više od 4000 ljudi, pa su pripadnici pokreta uredili i parkiralište. Ideja pozitivnog zračenja planeta u svrhu izlječenja potiče od pulskog alternativca i radiesteziologa Save Đuričića. Roditelji 3-godišnje Vildane kažu da su od njihove kćeri liječnici već bili digli ruke. Što vas je dovelo ovdje? Dovela me ova djevojčica, u stvari mi smo nju doveli jer je bilo bolesno od celiakije, glutenske enteropatije. Inače hrana koja se uzima gdje nema glutena. A u ovoj našoj hrani sve ima gluten. U svojoj hrani. Hrana se dobiva izvana, jako skupa je hrana. Nije mogla jesti ovu hranu, u stvari crijeva su bila oštećena, nisu mogla prerađivati uopće. I došli smo ovdje, imali smo 2 kruga na izlaganju. Nakon godinu dana kad je navršila?
pala je ispod 7 kila, a bila je preko 10 kila. Nije mogla čak ni hodati, ni sjediti. A bila je crkva? Jako je bilo, slike imamo, gdje je bila stvarno. I doktori su, tako reći, bili digli ruke od nje. Ona se je liječila u Puli i u Rijeci, znate. I doktori su rekli... Da je ta bolest... Da je ta bolest, da. A posle izlaganja ovdje, sami smo vidjeli poboljšanje, ošli smo kod liječnika, nalazi su pokazali Ona da je te zabila bolesti ostane. kilogram. Poslije ovog izlaganja prvog. Seanse traju 6 dana. Pacijenti od 9 do 13 sati po 15 minuta na sat moraju stajati u jednom od 100 krugova. Mogu čitati, sjediti i razgovarati, ali u njemu moraju biti. Što je najvažnije, vjerovati u izlječenje. Nesreće i bolesti je mnogo i predbilježbe stižu, a pulski povratnici prirodi kažu: nismo se bojali ostaviti sve što smo imali, jer osjećamo da će ovdje izrasti nešto veliko. Iako kažu da mjesto nema vjersko značenje, ono je ipak okultno. Znanosti nepoznatim metodama pokušavaju izmijeniti stvarnost. Kažu da zračenje može štetiti ako netko istovremeno uživa terapiju koja mu je prepisala klasična medicina. Pa izaberimo, pod bijelom kutom ili crvenim trobrednim križem, onaj koji je izgubio nadu nema više što izgubiti. Doktor Ante hoće ponovo komentirati, kratko. Ja znam da ovaj gospodin u bradi, da ovo astrologija, ja znam da je to tako i sve je zapisano, programirano. Ovo isto pozdravljam. Ma radite sve, samo nemojte medicinu, nemojte dirati da vam neko kralježnicu radi, manipulira, okreće ovamo tamo. Kažem, radite sve, nek vam je bolje rezultati dobre, a to ćemo mi kontrolirati sa vrha. Dobro, idemo sad u samo smo finalu emisije. Moja pitanja, najprije za doktora Kulenovića, pa za doktora Pavlovića. Doktore Kulenoviću, odgovarajte molim vas kratko sa jednom do 2 rečenice. Recite, zašto ljudi sve više bježe iz ove vaše medicine prema alternativnoj? Upravo to nigde nije dokazano da bježe. Takav se dojam stječe, recimo. Takav se dojam stječe jer se ovome daje i televizija i mediji mnogo značenja. To je jedna stvar, dakle to je stvar medijske isto popularizacije alternativnog liječenja. A s druge strane nije osporiti, postoji danas u svijetu velika tehnetizacija medicine, što znači gubitak onog humanističkog, onoga milosrdnoga u medicini i radi toga ide se tamo gdje se, ja vjerujem, nađe i više pažnje i više... Da, zašto službena medicina ne mijenja pristup? Zašto nije humanija više da razgovara s pacijentom? Da, ona radi sve, mi smo imali, sada vas ne gnjavim, čak i svjetski kongres, takozvani Balintovih grupa, koji je osnovni cilj da se ovaj dobar odnos između liječnika i pacijenta na visokoj razini razumijevanja i humanizma poboljša. Dakle, svijet ide ka tome i službena medicina... Zašto vi ne provjeravate znanstveno ove rezultate? Dakle, svijet ide ka tome i službena medicina... Zašto vi ne provjeravate znanstveno ove rezultate do kojih dolazi alternativna medicina? Ovi su mnogi od ovih iznesenih rezultata, ja vjerujem da neki čak svojom jednostavnošću ne traže provjeru. A drugi koji, ja vjerujem, isto da se provjeravaju, jer to imaju, znate, velika isto nesreća što danas je svijet neinformiran. Danas svakodnevno hiljade, ne deseci, nego hiljade podataka i dokaza izlazi iz laboratorija van, a to u običnom svakodnevnom slušaocu koji je u patnji, nije ni na kraj pameti, nego traži prvu pomoć do koje može doći. Vi previše koštate. Puno novaca se troši na lijekove, na bolničke dane. Da vam kažem, ovo što gospodin Ante govori o lijekovima, ja se sa srcem slažem s njime. To je stravičan gubitak lijekova. Neki doktori daju bez razloga lijekove. Neki ne definiraju dovoljno pacijenta, a daju mu lijekove. Tako da toga ovih promašaja sviju ima i alternativi, a primjedbe alternativaca, čak i one zloglasne, takozvane antipsihijatrijske ere, stoje i te kritike treba usvajati mirno dok mi moramo razgovarati. Znači vi biste jedan razgovor između jedne i druge? Svakako jedan razgovor, jer to su ljudi koji vide, osjetili su i na sebi i na drugima te promašaje, te nezgode i svi radimo kako bi se kvaliteta života poboljšala i mi smo samo borci za život. Idemo dalje. Doktor Pavlović, imam pitanja svoja za vas. To je dokazano da bježe ljudi od zla. To je dokazano. Ljudi bježe od medicine zato što ih ubija. Gospodin nije otišao u svijet, malo Ameriku, da vidi malo drugim očima.
Vi, gospodine, ne možete biti glasoviti psihijatra u Zagrebu, a niste pročitali Bibliju, poznam ako znamo da imate muslimansko ime. Vi trebate i ovo studirati, a pogledajte kako sam ja lijepo vaš Kuran pročitao. Ne da ja pravim neku razliku, čast poštenim muslimanima. A jesi li ja vama išta rekao šta vi znate Ma vi griješite zato što kažete, Kuranu. gospodine, da to nije provjereno. Kako nije provjereno? Pa svaki moj pacijent nikad neće uzeti medicinu, čovjek. Pa ja uopće nisam, čulo se da ja nisam rekao da nije provjereno. Neke stvari su tako uočive da ih ne treba provjeravati, Da, a neke se provjeravaju. Idemo, pitanje za vas. Zašto, kad gledate vaš film, kad se producirate na televiziji, izgleda kao da vi maltretirate, svoje pacijente, šibate ih, ne znam... Denise, izgledalo je da je zemlja ravna ploča, ali se dokazalo da je okrugla. Ako ja njima kažem, idemo se kupat, idemo, to je psihološki malo, da oni mene slušaju, to izgleda tako, čovječ. Ja jesam strašan, ja sam jutros u vlaku iz Osijeka sam išao i jednu umalo nisam izbacio kroz prozor. Ne mogu pitati vaše pacijente, jer sama sviđa to kad on tako visi na vas. Oni kažu da ja trebam biti stroži. Da? Ali oni koji me vole, biste li vi pristali da vas neko kontrolira, recimo, nekakva institucija? Mene samo može dragi Bog kontrolirati. Niko drugi? I moji pacijenti. Ako im se ne sviđa rep na leđa, gaće na šta voz. Samo malo, još imam jedno pitanje. Ako koristim Hrvatskoj, neka živi, neka budem tu i Hrvatima. A ja pomažem i svim Hrvatima. Imate završnu riječ, minutu i pol vremena. Zaključite ovo o čemu smo razgovarali. Veoma je važno, znate, ovako jedan smiran, spokojan razgovor između ljudi koje žele svomu narodu dobro i koje žele da pomogne čovjeku. To je zapravo naš poziv. To više nije ni zvanje. Oni koji se odlučili da budu liječnici ili da u tom poslu djeluju liječenja, oni se na izvestan način osjećaju i pozvati. Ja to ne osporavam. Ovo što rade mnogi iz takozvane alternative liječenja, znate, to je i način, vidite ovo što radi gospodin Ante, to je zapravo poruka jedne medicine arapske koja je nastojala da promijeni život čovjeka. Vrlo jedan bombastičan način promjena, dramatičan, koji bi pomogao ljudima da promijene način života s time sve one patološke uvjetovanosti koje su tu. I to je dobro. Dakle, da se u medicinu kroz ovakve poticaje unose znatiželje, unose promjene, unose i kritike, unose i što se ono može u najboljem smislu riječi promjene u kvalitetu načina liječenja. Hvala vam lijepo, doktor Kuronović, bili ste jasni. Ante Pavlović, minutu i pol. Da. Denise, on je flegma, njemu se fučka, moj narod gine u Lašvanskoj dolini, ja idem tamo, kad budete ovo gledali, ponovo ja ću biti tamo, ići prema Lašvom. Njemu se fučka, on je flegma, razumijete? Njemu ide u prilog da sve ono što je naučio da bude u redu. Meni ne ide i mom hrvatskom narodu koji pati, koji je bolestan, koji je danas nesposoban da se bori, moje Denise. Recite. Šta da vam, gdje, šta hoćete sad? Karopraktik, ne kiropraktika, ako nije, kad nije Agram, nije ni Rim i tako dalje. Zašto biskupima smeta Međugorje? Da su se, ko što rekao Franić, čitajte, molim vas, dragi gledatelji, Glas mira i krenite u Međugorje već jednom da spasimo to. Hvala vam najljepša. Doktor Ante, moramo zaključiti, imali smo dosta primjera. Dragi gledatelji, kao što sam na početku rekao, zaključak mora biti vaš. Izvedite zaključak sami, bitno je samo jedno, da ste zdravi i sretni. Gledali ste Latinicu, doviđenja do sljedećeg petka. Bog da im se, hvala lijepa. Čestitam.